Kristijan dobio nepristojnu ponudu. Postavila mu trik pitanje. Da li bi imao vrelu akciju sa njom ili sa njim? Morao brzo da reaguje. Kiki provokacijom pokušala da ga navuče i kad je dobila konačan odgovor. Transrodna učesnica Farme 8, Kiki Star, koja je i prilikom ulaska u reality priznala da je Kristijan Golubović njen tip muškarca, te da bi volela da ima intimne odnose u štali, pošto to još nije isprobala, prvom prilikom krenula je u start prema žestokom momku. Međutim, on isključuje svaku mogućnost da dođe do varnica između njih dvoje. Naime, u toku igre istine i izazova, Kiki je započela veoma zanimljiv razgovor sa Kristijanom. Kristijane, istina ili izazov, započela je Kiki pa je odmah prešla na suštinu pitanja. Kad bi ti ponudili da li bi imao sa mnom seksualne odnose? Ne, ne bih za milione sa istim polom, jer ja tebe smatram muškarcem, rekao je Kristijan. Pol ne mora da znači ništa, to što imaš penis ne znači da si muškarac. Grešiš, Kristijane, rekla mu je Kiki. Ja sam lopta, zar ja nisam mentalno skrenuo? On me je pitao, moramo da raspravimo. Ja u glavi pomislim šta god da sam, rekao je Kristijan negirajući. Znači ne, zaključila je razočarano Kiki.